Hvala Tanja i Neven. Za vas smo pripremili jedan story map sa pregledom ovogodišnje ESTRI konferencije, te smo izdvojili posebno zanimljive novosti. Najveća novost u zadnjih 5 mjeseci je u biti prava eksplozija modernog načina korištenja ARGIS platforme putem WebGIS servisa. Više nego ikad, ta integrativna strana WebGIS-a nam danas dolazi do izražaja kad treba podijeliti ključne informacije. O upotrebljivosti zgrada za stanovanje u realnom vremenu, a informacija dolazi sa terena, kroz nadzornu ploču za podršku donositeljima odluka ili kada treba omogućiti zainteresiranoj javnosti da prijavi štete od potresa na brz i jednostavan način. Onima od vas koji možda još koriste ArcMap sigurno će biti drago čuti da sa najnovijom verzijom 2.6 ARGIS Pro ima sve funkcije koje ima i ArcMap. ARGIS Pro donosi i nove funkcionalnosti u području analize podataka kao što su prediktivno modeliranje ili analiza povezanosti. Uz već standardno robustnu integraciju s drugim dijelovima ARGIS platforme, ARGIS Pro je pravi connected desktop za vaše svakodnevne GIS potrebe. ESRI također intenzivno radi na novom Cloud Native Kubernetes okruženju za ARGIS Enterprise. Kubernetes možemo smatrati potpuno novim operativnim sustavom za ARGIS koji je potpuno optimiziran za cloud sa povećanom skalabilnosti, pojednostavljenim održavanjem i lakšom integracijom sa drugim Enterprise IT sustavima. ARGIS Online je ESRI cloud bazirani GIS koji je sve popularniji među korisnicima širom svijeta i u Hrvatskoj, a od nedavno ESRI omogućuje korisnicima da svoje podatke pohrane na lokaciji u Europskoj uniji. Tu su i sve prisutne konfigurabilne ARGIS apps sa ARGIS dashboardom ili nadzornom pločom, te Survey 1.2.3 i kolektor za terenski rad. ESRI aktivno radi na razvoju novih i usavršavanju postojećih apps, te uskoro možemo očekivati značajne novosti, pogotovo kod apps za terenski rad. Ovdje predajem riječ Martini, Duji i Goranu da vas provedu kroz samo neke od novosti u ARGIS platformi. Sadržaj na kojem se trenutno nalazite konfiguriran je korištenjem novog, fleksibilnijeg i modernijeg Story Mapsa koji objedinjuje najbolje dijelove klasičnih predložaka i od početka je dizajniran za potrebe mobilnog korisnika. Nove funkcionalnosti omogućavaju još lakšu konfiguraciju priča koje mogu uključivati različiti medijski sadržaj. Novost je i jednostavni pregled za različite uređaje. Novi Story Maps omogućava automatsko spremanje promjena, dupliciranje priča te privatno ažuriranje bez utjecaja na već objavljenu priču. Pogledajmo kako Experience Builder radi u praksi kod našeg dugogodišnjeg korisnika Zagrebačke županije na primjeru preglednika poduzetničkih zona. Aplikacija se sastoji od 2 stranice, jedne s kartom i izbornikom zona, te druge s informacijama o odabranoj zoni. Vidimo kako su svi podaci povezani, te je sadržaj na obje stranice u skladu s odabranom zonom. Također, postoji i engleska verzija kojoj se pristupa preko iste web stranice. Napominjem kako sam prikazano rješenje izradila ja, koja nisam programer. Experience Builder omogućava vrlo fleksibilnu i jednostavnu konfiguraciju aplikacija te integraciju različitog sadržaja bez pisanja jednog retka koda. Aplikaciju jednostavno konfigurirati koristeći jedan od ponuđenih predložaka ili odabirom prazne, fiksne ili pomoćne stranice za veću kreativnu slobodu. Rješenje je lokalizirano te je jezik u skladu s vašim postavkama. Konfiguracija je brza i jednostavna pomoću drag and drop funkcionalnosti za odabir alata iz bogatog skupa widgeta. Omogućena je jednostavna prilagodba aplikacije za mobilne uređaje. Rješenje nudi brzu prilagodbu teme kako bi ona bila u skladu s vašom organizacijom. Dodati ćemo podlogu Dark Gray Canvas te sloj s aktualnim podacima o broju zaraženih osoba u Republici Hrvatskoj novim koronavirusom, koji dolazi s našeg GDI koronavirus portala. Klikom na Style ikonu otvara se panel koji omogućava još brže i lakše prilagođavanje simbologije. Smart Mapping opcija unaprijed predlaže nekoliko stilova. Odabrati ću Counts and Amounts Color. Zadana je tema High to Low. Ukoliko to promijenim na Above and Below, boje su raspoređene s obzirom na prosječnu vrijednost, čime dobivamo nešto drugačiji prikaz. Novost ovog map viewera su novi i bolji rasponi boja, koje je moguće filtrirati s obzirom na vrstu podloge ili tonove. Novost u prikazu podataka je i dot density. Broj točaka automatski se prilagođava podacima. U ovom slučaju jedna točka predstavlja jednu zaraženu osobu. Prikaz podataka postao je još kreativniji dodatkom novih mogućnosti labeliranja. Dodano je mnoštvo raznovrsnih fontova. Omogućeno je konfiguriranje pop-up prozora
koji sada mogu biti konfigurirani višestrukim sadržajem, na primjer atributnom informacijom ili prilozima sa slikama, sve u istom pop-up prozoru. Pokazat ćemo vam na primjeru našeg koronavirus portala koliko je Arcade jednostavno za korisnike Argis platforme. Unutar Argis Dashboards Arcade se sada može koristiti u elementima List i Indikator. Za pristup Arcade-u u indikatoru moramo kliknuti na Enable Arcade. U tabu Expression pišemo naš izraz. U ovom primjeru ćemo pokazati kako napisati izraz kojim ćemo mijenjati boju elementa i strelicu gore-dolje ovisno o tome je li se broj aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom smanjio ili povećao. Prvo što ćemo napraviti jest deklarirati varijablu za boju pozadine. Koristeći funkciju if, boja pozadine će poprimiti crvenu boju ukoliko se poveća broj aktivnih slučajeva, a zelenu ukoliko se smanji. Druga varijabla koju ćemo deklarirati jest varijabla donjeg teksta. Opet koristimo funkciju if u kojoj definiramo da sve vrijednosti iznad nule imaju strelicu prema gore, a ispod nule strelicu prema dolje. Za kraj nam preostaje unijeti varijablu color pod background color te bottom text pod bottom text kojem ćemo pridodati apsolutnu vrijednost promjene broja aktivnih slučajeva zaraze. Kao rezultat imamo dinamičku promjenu boje elementa i smjer strelice kako se mijenja broj aktivnih slučajeva. Voxeli su vrsta volumetrijskih podataka. Primarna namjena im je prikaz i analiza velike količine kompleksnih, trodimenzionalnih i višedimenzionalnih informacija. Piksel je 2D slikovni element koji ima svoju XY koordinatu i njegova vrijednost primarno predstavlja vrijednost samo jednog atributa. S druge pak strane, voxel može sadržavati sve tri dimenzije, x, y, z, i više od jednog atributa. Vrlo često je to vrijeme, x, y, t, ali mogu sadržavati i sve četiri dimenzije, x, y, z, t, uz još dodatne atribute. Voxel layeri najviše se primjenjuju za pohranu znanstvenih i analitičkih informacija. Ovdje možemo vidjeti neke od primjera, kao što su tlo, atmosfera, temperatura mora, te razna kretanja u prostoru kroz vrijeme. Voxel layeri omogućuju istraživanje milijardi voxela uz bok ostalim GIS podacima u 3D okruženju. Veličine ulaznih podataka, primjera koje vidimo, mjere se u gigabajtima, no i dalje uz vrlo visoke performanse Argis Pro-a. Možemo vidjeti i primjere takozvanih space-time cubes, koji prikazuju promjenu određenog fenomena kroz definirano vrijeme na određenom području. Konkretno ovdje, to je broj zločina kroz godinu dana u jednom gradu. Vizualne analize koje su trenutno podržane jesu razni presjeci, isječci i izopovršine. Ovaj story map koji ste vidjeli će vam biti na raspolaganju i nakon našeg današnjeg događaja i jasno stojimo vam na raspolaganju za sva eventualna pitanja.